Pozdrav svima, ja sam Domagoj iz Osijeka, prodajni savjetnik za nova Audi vozila. Danas predstavljamo A4, opremljen 2.0 TDI motorom sa 136 konjskih snaga i automatskim mijenjačem sa 7 stupnjeva prijenosa. Od dodatne opreme, ovo vozilo opremljeno je na prednjim LED svjetlima s prijeda i straga, prednji stražni parkirni senzori, kamera za parkiranje straga, kao i aluminijski naplaci od 17 sola. Auto također ima kromirane lajsne oko prozora. Iznutra se nalazi Edition 10 unutrašnjost sa nekakvim dodacima poput virtualnog kokpita i umetaka od crnog klavir laka. Također auto ima 3 zone automatsku klimu, bljeskalice za mrtvi kut i stražnju kameru za parkiranje. Straga imamo potpuno LED svjetla sa stražnim parkirnim senzorima, dok veliki prtljažnik skriva paket pretinaca za odlaganje sa mrežicom za učvršćivanje prtljage i klupom djeljivom u 3 dijela. Ovakav auto košta 42.800 eura, a za sve ostale informacije možete se obratiti u Osijek, Martina Delta 326. Pozdrav!